da smo se uspjeli okupiti danas kada čak i formalno obilježavamo 20 godišnjicu jer je zajednica povratnika Osječko-baranjske županije u ono vrijeme općine Osijek osnovana 14. rujna. A evo, to je tu, otprilike smo poklopili taj datum. Dakle, u tih 20 godina obrane od agresije na Republiku Hrvatsku, našeg povratka, obnove i opstanka, su teme o kojima ćemo danas razgovarati. Nažalost, ne možemo se pohvaliti da nam cvatu ruže i da je sve sjajno kao što smo očekivali. Zaista smo se nadali i da će biti uređena država, i da će biti radnih mjesta, i da će biti prosperitetno življenje u tim područjima. Međutim, kao što smo svjedoci, nije to tako. I mi ćemo u našim izlaganjima danas dati i nekakve prijedloge na koji način kako riješiti određene stvari. Iz razloga što nam se sada događa, i to u vrlo velikom značajnom postotku, da nam mladi obrazovani ljudi sve više napuštaju ta područja iz prostog razloga što jednostavno nema radnih mjesta. Završe fakultete, završe škole i onda sjede kod kuće, dakle to nema smisla, mladi ljudi nemaju niti vremena čekati da država napravi ovo ili ono, obećanja su obećanja, ali rezultata na terenu nema, tako da nam sve više zapravo u tim područjima ostaju starci, a to nam je onda rezultat gori nego što je bio od same agresije i rata. Koliko će danas biti koristi od tih naših apela koji traju, ovo nije prvi put, ova zajednica godinama, i to svaki mjesec jer imamo redovite sjednice mjesečne, upozorava na mnoge stvari koje u tim područjima nešto imaju. Od toga što sam rekao, radnih mjesta, od obrazovanja, od toga da roditelji nemaju sredstava niti da školuju, ako imaju dvoje, troje djece, a živi recimo u Batini ili u Erdutu, on jednostavno fizički nema sredstava da plati najosnovnije, dakle kartu prijevoznu da dođe do Osijeka do škole, pa onda u troje djece eventualno školu i jedno. To je katastrofa i na to ćemo danas posebno upozoriti i tome se mora naći rješenje jer ćemo u protivnom biti devastirani i kadrovski, a i ljudski, što se tiče ljudstva. Hvala. Knjiga je objavljena. Dakle, knjiga Travo na dom je praktički prilog za proučavanje teme ove monografije. Nakladnici su Studio HS Internet d.o. Osijek i Zajednica povratnika Hrvatske u suradnji s Udrugom građana Travo na dom i Vladom Republike Hrvatske. Kao nakladnici se javljaju gospoda Tibor Santo, Josip Kompanović i Zvonimir Bilić. Uredništvo su činili Branko Pek, profesor doktor znanosti Slobodan Lan, Branko Čulo, Zvonimir Bilić, Josip Kompanović, Ivica Zec, Frane Vrkljan, Ivan Mateša, Roko Periša i Đurđa Harton. Grafički urednik ove, mogu reći, zaista vrijedne knjige je Dejan Šolak, djelatnik studija HS Internet d.o.o. Zatim lektura je Andreja Urlić. Recenzije su, evo, dali, što možete u knjizi pročitati, profesor dr. Anđelko Milardović, i evo kako se kaže, moja malenkost. Naslovnicu je izradio Đuro Jelečević, također djelatnik studija HS Internet d.o. Osijek. Grafička priprema i prijelom je studija HS Internet d.o. Osijek. Grafiku je odradila, dakle tisak, je odradila gradska tiskara Osijek. Evo, ja bih toliko i hvala na pozornosti.